strahovito. Bi se znala se vama posuditi? O, pa, znala ona i fizički na mene nasrnuti. Znači vi ste bili žrtva isto također? Je, pa nekako. Pa ona je mene htjela u genitalije ritnuti, ona sam bio primjer nogu i šamarčinu kad je tresnula dolje. Ne znam kaj da... Znači težak život ste imali? S obzirom sad čujem, evo, baš od ovog čovjeka, kćerka mi veli da moja bivša žena u Zagrebu u autu spava i da nema, ne znam, jer ja sam se s njom rastao, nije se dalo živjeti s njom. Tako da sam se ja rastao s njom i a ova je bila rabijatna, ona je kako da kažem, imate u ringu dva borca. Jedan je pasivac koji se brani, a drugi je napada, a ona je bila taj koji napada. Ona je uvijek prva. Inicirala je sukob? Ne, ona je fizički prva napala. Ako je do sukoba i došlo, ona je prva napadala. Ona ima sestre. Jesu isto takve ili su... Jedna je isto takva, za drugu ne mogu tvrditi. Vi ste bili kod djece? Molim? Kod unučadi ste bili kod djece? Evo sad idem od unučadi. I kako jesu djeca? Okej. Djeca jedino imaju djeda. Jer ja imam vozačku, on nije ni čak imao ni vozačku, radi pijače. Djeca ni ne znaju za ovu situaciju. Ma kaj bi znala 2 godine dijete staro, vjerujte mi. Kaj bi znala, ova je mala godinu dana prošla. Te godinu dana prošla.